Pa evo, znači, prije svega želim iskoristiti ovu prigodu da katolicima čestitam Božić koji je evo iza nas, pravoslavcima također da poželim čestit Božić, svima skupa, vašim gledateljima i slušateljima općenito, da zaželim sretnu, uspješnu i plodonosnu novu 2013. godinu. Kada je u pitanju godina koja je iza nas, evo, ja se neću previše osjetiti na taj period jer ja sam izabran tek sada, znači novi vijećnik, što je napravljeno je, međutim ono što mogu reći evo da će klub vijećnika HDZ-a Bosne i Hercegovine u narednom periodu, dakle u ovoj 2013. godine, uistinu nastojati biti jedan konstruktivan faktor u rješavanju problema svih građana općine Tuzla. Dakle, ono čemu ćemo mi prvenstveno težiti jeste rješavanje brojnih nagomilanih problema kada su u pitanju prije svega neriješena pitanja komunalne infrastrukture. Dakle, svi smo svjesni kada hodamo po prostoru općine Tuzla, osobito dakle i po prigradskim mjesnim zajednicama, s kakvim se problemima sve suočava to stanovništvo. Dalje, smatram da jedan od prioriteta ovog vijeća treba biti i rješavanje vodoopskrbe svih visinskih zona, odnosno kompletne općine Tuzla. Kako ne bismo imali situacije da čovjek u 21. stoljeću ne može zadovoljiti jednu od svojih osnovnih potreba, a to je potreba za pitkom vodom. Evo, to su neka naša gledanja za ovu godinu koja je pred nama i evo u tom pravcu će i vijećnici HDZ-a Bosne i Hercegovine